Ovo je poruka nade i ohrabrenja, upućena vama, mlada generacija Hrvatske, budućnosti naše domovine. Razumijemo da su trenuci koje prolazite turbulentni, a život u Hrvatskoj često izazovan. Naša domovina suočava se s mnogim izazovima, od ekonomske krize do problema s demografijom. Svjesni smo da vas ti izazovi mogu obeshrabriti i potaknuti na razmišljanje o napuštanju svojih obitelji i domova. Napuštanje svoje domovine nije odluka koja se donosi lako. Ona nosi sa sobom mnoge emocije, tugu zbog rastanka i neizvjesnost u budućnosti. Međutim, istinska hrabrost prepoznaje se kada se suočimo s tim izazovima i odlučimo ostati, trudeći se dati svoj doprinos stvaranju bolje budućnosti. Bolje budućnosti u Hrvatskoj. Život može biti težak, no hrabrost se ogleda u našoj sposobnosti suočavanja s problemima i nastojanju da ih riješimo. Mladost, kreativnost i inteligencija koju posjedujete predstavljaju neprocjenjive resurse koji se mogu iskoristiti za rješavanje izazova s kojima se Hrvatska suočava. Iako odlazak iz domovine može trenutačno riješiti neke poteškoće, dugoročno može prouzročiti negativne posljedice koje utječu na gospodarstvo, društvo i demografiju Hrvatske. Republika Hrvatska neće lako prevladati svoje demografske probleme ako vi, mladi, nastavite napuštati svoju domovinu. Zbog toga vas pozivamo da ostanete aktivni sudionici u životu svoje domovine i angažirate se na svim razinama, jer Hrvatska vas treba. Možda ste već čuli o projektu Korala, Marshall plan za Hrvatsku, ambicioznom projektu koji ima za cilj oblikovati bolju budućnost za Hrvatsku. Ova inicijativa pruža vam priliku da se vratite kući ili postanete dio promjene, kako bismo zajedno izgradili svijetlu perspektivu za mlade obitelji, za vas i za buduće generacije. Projekt označava novu eru za Hrvatsku, gdje se okupljamo kako bismo stvorili društvo koje pruža visoko kvalitetan život za sve svoje građane. Vaše ideje i poduzetnički duh mogu biti ključ za izgradnju bolje i perspektivnije budućnosti. Nikada nemojte zaboraviti da je vaša domovina mjesto gdje ste odrasli, gdje su oblikovane vaše najdragocjenije uspomene i gdje možete sudjelovati u stvaranju pozitivnih promjena. Hrvatska je prekrasna zemlja s bogatom poviješću i kulturom. Unutar svojih granica Hrvatska krije nevjerojatan potencijal za rast i razvoj. Vi imate sposobnost i mogućnost izgradnje sjajne budućnosti, kako za sebe, tako i za svoju domovinu. Nemojte gubiti vjeru u Hrvatsku. Vaša domovina vas treba, a vaš doprinos je neprocjenjiv. Kada se udruže vaša mladost, energija i želja za promjenom, zajedno možemo izgraditi bolju budućnost za sve nas. Vi ste budućnost naše zemlje. Vi ste ti koji će voditi Hrvatsku u desetljećima koja dolaze. Vi ste ti koji će stvarati nove prilike i rješavati izazove. Zato ostanite u svojoj domovini i budite hrabri i angažirani, jer zajedno možemo ostvariti svoje snove o boljoj budućnosti. Draga mlada generacijo, ostanite u svojoj domovini jer Hrvatska vas treba. Obratite nam se s punim povjerenjem. Tu smo za vas da vam pomognemo. Koral Consulting Service.